Okretanje pomoću plahte i lifta. Zakačite remenje plahte za okretanje na konzolu dizela. Postavite potporu između korisnikovih ruku i nogu. Korisnik se tako sigurnije osjeća. Ako nemate potporni valjak, možete koristiti jastuke ili deke. Recite korisniku da ćete mu sada pomoći da se okrene na bok. Kada je na boku, smjestite zdjelicu u udobnu poziciju. Uklonite remenje kada se korisnik udobno smjestio na boku.